stare, vlažne i derutne prostorije u kliničkom bolničkom centru na Sušaku. Puno toga bi trebalo napraviti. Jako puno toga. Svjesni su toga i nadležni uz problem funkcioniranja bolničkog centra na tri lokacije, Kantridi, Sušaku i u centru. Riječka bolnica na tri lokaliteta, jedini klinički bolnički centar koji posluje pozitivno. Međutim, nažalost, uvjeti u kojima radimo su takvi da to ne može dugo trajati na način na koji mi radimo. Zbog toga opet počinje priča o izgradnji novih objekata KBC-a na Sušaku, s ciljem objedinjavanja svih bolničkih odjela na jednome mjestu. Mi dakle imamo odluke prethodne vlade, odluke ove vlade i smatramo da su te odluke puno važne. No do sad je izgrađen samo objekt za kroničnu dijalizu, a novi objekti koji se očekuju su zgrada dječje bolnice i klinike za ginekologiju i porodništvo, zgrada s termoenergetskim blokom te višeetažno parkiralište. Na gradnju će se još pričekati jer su trenutno na redu radovi na otvaranju novoga južnog ulaza u centar za hitnu medicinu i iskop građevinske jame, koji bi trebao biti gotov do kraja svibnja iduće godine. Mi smo osigurali sredstva za iskop jame, koja je sada ovdje, koja će biti 15-16 milijuna kuna. Na vladi je donesen zaključak o financiranju daljnje izgradnje odjela ginekologije i pedijatrije. To je sveukupno, za izgradnju cjelokupnog objekta je potrebno 750 milijuna kuna koji će se financirati iz kreditnih sredstava. Izgradnja bolničkog kompleksa na Sušaku je potrebna i s tim se slažu sve političke opcije, pa bez obzira koja stranka pobjedi na predstojećim izborima, projekt ide dalje, navodi tehnički ministar. Iako vlada gorući projekt podržava, samo će s 2 milijuna kuna financirati prvu fazu gradnje, građevinske iskope. Razočaran sam što je i u ovoj investiciji udio državnog proračuna relativno mali. On iznosi svega 2 milijuna kuna, a ostatak od preko 14 milijuna kuna financira KBC iz svojih sredstava. Obzirom da ministarstvo ne može sada u mandatu tehničke vlade stvarati nova zaduženja, mi smo već ranije u proračunu osigurali 2 milijuna kuna za koje smatramo da je potrebno za dio iskopa koji će biti, a ostali dio će se rješavati sukladno daljem dogovoru i razgovoru između bolnice i ministarstva. Ono što je važno je naša namjera. Riječani već godinama slušaju obećanja vlada o izgradnji novoga bolničkog kompleksa, no do sad je sve ostajalo samo na riječima. Sadašnji, premda tehnički ministar, vjeruje da je iskopi neće biti posljednje što će Riječani vidjeti. Ovo neće stati na jami? Ne smije stati.